Ovo je bullish divergencija, kako je naznačeno ovim indikatorom. To u osnovi znači da će cijena vjerojatno ići gore. Da smo ovdje otvorili kupovnu poziciju, trgovina bi bila profitabilna. S druge strane, isti indikator pokazao je bearish divergenciju, što znači da postoji velika vjerojatnost da će cijena pasti. Da smo ovdje otvorili prodajnu poziciju, kao što možete vidjeti, trgovina bi bila profitabilna. Ovo je nevjerojatan indikator koji ću podijeliti u ovom videu, proći ćemo što je ovaj indikator i kako ga možete koristiti za trgovanje na temelju divergencija. Dodajmo ovaj indikator našem grafikonu za trgovanje. Sada, da biste dodali ovaj indikator na svoj grafikon, trebate otići na TradingView, platformu za trgovanje koju ću koristiti. Koristit ću vremenski okvir od 30 minuta za GBP USD, ali za strategiju koju ću objasniti kasnije u videu, možete je koristiti na bilo kojem sigurnosnom instrumentu i na bilo kojem vremenskom okviru. Nakon toga kliknite na indikatori. Ovdje potražite Turbo Oscillator. Biće ovaj od RunRax. Dodajte ga na grafikon za trgovanje. Turbo Oscillator je tehnički indikator dizajniran kao sveobuhvatni alat koji kombinira više tehnika analize u jedan. Njegov glavni cilj je pomoći trgovcima da identificiraju promjene trenda i potencijalne točke preokreta u stvarnom vremenu koristeći divergencije, signale zamaha ili volumena i druge napredne značajke. Jedna od ključnih funkcija ovog indikatora je otkrivanje divergencija u stvarnom vremenu. Identificira i klasične divergencije i skrivene divergencije čim se pojave. Klasična divergencija događa se kada se kretanje cijene i oscilator kreću u suprotnim smjerovima. Na primjer, za bullish divergenciju, cijena čini novo dno dok oscilator ne čini novo dno, već umjesto toga čini novi vrh. Za bearish divergenciju, cijena čini novi vrh dok oscilator ne čini novi vrh, već umjesto toga čini novo dno. Turbo Oscillator će istaknuti ove nesuglasice u stvarnom vremenu kako bi ukazao na potencijalne točke preokreta. Sada, što je sa skrivenim divergencijama? Pa, skrivene divergencije su suprotne od klasičnih divergencija. Sada, prođimo kroz to od čega se sastoji ovaj indikator. Prva komponenta koju možemo vidjeti su očito linije klasične divergencije, a to su ove bijele linije. Kad god su ispisane, ukazuju na bullish ili bearish divergencije. Linije na dnu oscilatora ukazuju na bullish divergencije, što znači da bi cijena mogla ići gore. Linije na vrhu oscilatora ukazuju na bearish divergencije. Također imamo skrivene divergencije, ali zato ih morate aktivirati u postavkama. Samo dva put kliknite na indikator ili otvorite postavke odavde. Osjećate li da svi oko vas imaju koristi od umjetne inteligencije, ali nemate pojma odakle početi? Nemojte više čekati, počnite danas. Naš besplatni bot za trgovanje jednostavan je za korištenje, pokreće ga umjetna inteligencija i može vam zaraditi do 1% profita svaki dan. Već se pridružilo preko 50.000 članova. Sada kliknite donju poveznicu da biste dobili besplatan pristup. Ovo je vaša prilika da iskoristite snagu umjetne inteligencije i napravite korak prema financijskom poboljšanju. Zatim aktivirajte skrivene divergencije odavde. Kao što možete vidjeti, imat će dvije boje. Zelene linije na dnu ukazuju na bullish skrivene divergencije, a crvene linije na vrhu ukazuju na bearish skrivene divergencije. Sljedeća komponenta naziva se signalna linija. Pruža uvid u promjene trenda i preokrete cijene. Ove točke na liniji ukazuju na početak promjene trenda. Mogu varirati u veličini, pružajući jasnije razumijevanje snage nastajućeg trenda. Ova značajka radi u kombinaciji s indikatorima RSI, stohastički i MFI, osiguravajući da precizno i pravodobno uhvatite svako kretanje tržišta. Indikator također ima histogram novčanog toka, ovaj ovdje. Koristi prošireno razdoblje, pružajući sveobuhvatniju i točniju analizu tržišnih uvjeta. Histogram novčanog toka također se može koristiti kao dodatna potvrda kroz divergencije. Zatim imamo ove strelice na vrhu i dnu prekupljenih i preprodajnih razina. Možda se pitate, što su to točno? Pa, van se nazivaju predviđene zone preokreta. U slučajevima jakih prekupljenih ili preprodajnih uvjeta, indikator otkriva potencijalne povlačenja cijena i označava početak promjene trenda. To pomaže bolje identificirati promjene trenda.
Ove zone preokreta zapravo se mogu koristiti kao potencijalne točke za uzimanje profita u vašim trgovinama. Sada, korištenje ovog indikatora za trgovanje je ovako jednostavno. Očito, ovo je vrlo pojednostavljena strategija samo da pokaže kako ovaj indikator funkcionira. Osnovna ideja je kombinirati divergencije s prekupljenim ili preprodajnim uvjetima, kao i signale preokreta za jače potvrde. Ako već niste znali, tržište se smatra prekupljenim ili preprodajnim kada se ove razine pomaknu sa sive na svjetlo-crvenu, preprodaja, ili svjetlo-zelenu, prekupnija. Ove strelice ukazuju na potencijalne preokrete, a kada se pojave zajedno s divergencijama, to jača signal. Sada, za kupovnu poziciju, uvjet broj 1 je identificirati bullish divergenciju, koja, kao što možete vidjeti, je upravo ovdje. Cijena je stvorila niži dno dok je oscilator stvorio viši dno. Uvjet broj 2, tržište bi trebalo biti ekstremno preprodano, a to će biti naznačeno svjetlo-crvenom bojom na preprodajnoj razini. Uvjet broj 3, želite imati bullish signal preokreta ili poravnat točno ispod divergencije ili između divergencije i male točke na kraju signalne linije. Zelena strelica trebala bi se pojaviti odmah ili negdje između. Ako se strelica ispiše prije divergencije, signal postaje nevažeći. Kao što možete vidjeti, sada je poravnata s divergencijom ovdje, tako da je naš uvjet ispunjen. Imajte na umu, ove divergencije su odgođene za 2 svijeće, tako da ne možete jednostavno ući u trgovinu na točno signalnoj svijeći. Ako biste koristili bar replay, vidjeli biste da se divergencija ispisuje tek nakon što se signalna linija pomakne s crvene na zelenu i signal promjene trenda, koji je mala točka poput ove, ispisuje se na kraju signalne linije. Nakon što su ovi uvjeti ispunjeni, uzmete svoju kupovnu poziciju, postavite stop loss udobno ispod najnovijeg swing lowa kako bi imao dovoljno prostora, a budući da je ovo ulaz tipa preokreta, možete ići za veći take profit, kao što je 2,5 puta rizik. Pustite trgovinu da se odvija, i kao što možete vidjeti, bila je profitabilna. Sada, pogledajmo prodajnu poziciju. Za prodajnu poziciju, bit će obrnuto. Uvjet broj 1, provjerite imamo li bearish divergenciju. Ovdje je naša bearish divergencija, cijena je uspostavila viši vrh između ovog vrha i ovog vrha, dok je oscilator uspostavio niži vrh. Uvjet broj 2, provjerite je li tržište prekupljeno odmah nakon divergencije, što je naznačeno svjetlo-zelenom bojom na prekupljenoj razini, koju, kao što možete vidjeti, imamo ovdje. Zatim, želite pogledati između kraja signalne linije i točke koja označava kraj oznake divergencije. Ili točno na ovoj točki ili između ovdje i ovdje, trebao bi biti crveni bearish signal preokreta. Dakle, ulazimo u prodajnu poziciju, postavljamo stop loss iznad najnovijeg swing higha s malo prostora, a take profit će biti postavljen na 2,5 puta rizik. Razumijevanjem svih komponenti ovog indikatora, od divergencija i signala signalne linije do histograma volumena, trgovci mogu u potpunosti iskoristiti turbo oscillator. Ako ste u ovom videu pronašli vrijednost, ne zaboravite ostaviti like ili čak razmisliti o pretplati kako biste ostali u toku. Hvala na gledanju i vidimo se sljedeći put.